Zadovoljstvo mi je danas biti ovdje na gradskoj kuglani. Najavili smo radove nakon Uskrsa. Evo, danas će se početi radovi na uređivanju pročelja, zatim na krovištu i otvorima. Kompletna obnova vezana uz energetsku ovojnicu zgrade, ali ono što vidite i sami, dotrajalost i stolarije, dotrajalost krovišta. Vrijednost radova je preko 800.000 kuna s PDV-om, s tim da se u međuvremenu pojavljuje još jedan problem sanacije rasvjete u samoj kuglani. Dakle, to ćemo morati vjerojatno iz vlastitih sredstava izdvojiti jedan dio iznosa da bi, kad se već radi krovište, napravili ovaj dio kad je u pitanju rasvjeta modernije i kvalitetnije. S tim da, evo, samo ovo vrijeme koje je proteklo na svim ovim objektima koji su vezani za sport u gradu ostavilo je traga i, ja bih rekao, godine neulaganja adekvatnoga su rezultirale da imamo ovakve objekte kakve imamo. S današnjim danom će biti imenovan direktor ustanove sportske objekte, gospodin Goran Ribičić, kao vršitelj dužnosti. Na sljedećoj sjednici gradskog vijeća će biti pojašnjeni i predloženi članovi upravnog vijeća i nadam se da je to jedan od važnih poteza da bi sva sportska infrastruktura bila u gradu na onoj razini koja je potrebna i da bi se u buduće vodila briga i investiralo u objekte onoliko koliko je potrebno da ne dođe više ovakvo stanje. Je li zapravo ta zapuštenost tih sportskih objekata rezultat upravo toga što nije postala jedna takva ustanova, nekakva bolja organizacija ili što se nije imalo? Jednim dijelom je potrebno jedna odgovornost ljudi koji vode brigu o tome. Činjenica je da je sustav kojim je do sad bilo prepušteno na brigu sportska infrastruktura bio baziran jednim dijelom na volonterima, a to smatram da nije dobro. A s druge strane i sam grad kao vlasnik te imovine i odgovornost gradske vlasti prema ulaganjima u svoju imovinu se ogleda i u ovome tu. Dakle, ako moram voditi brigu o muzeju, moram voditi brigu o knjižnici, onda moram voditi brigu i o sportskim objektima. Ja se nadam da ćemo mi, tijekom petog mjeseca je dogovoreno da dođu jedni proizvođači bazenske tehnike i opreme iz Italije koji bi nam prezentirali mogućnosti kako oni vide problematiku rješavanja otvorenog bazena u Požegi. Imamo već mišljenja dvaju stručnih timova iz Hrvatske. U sezonu ćemo izgurati ovako kako je, a onda ćemo tražiti način da financijski da pokušamo iduće godine bazen otvoreni dovesti u stanje kako bi bilo poželjno. Tko financira ovo ovdje? Ovaj dio su financirani od strane fonda sa 60%, a 40% grad Požega. Već je dosta sad tih projekata koji fond kako se financira. Pa dobro, mi smo i u ovom ciklusu sada na javnih poziva i natječaja, neki natječaji su već izašli, javni pozivi također očekujemo. Ostaje nam pričekati za dvoranu Grabri za ventilaciju, dokumentacija spremna, dakle tamo javni poziv isto očekujemo, kad se pojavi mi ćemo kandidirati. Uz ove druge po pitanju obiteljskih kuća što smo već sada poslali, i naravno u planu nam je u budućnosti da i dio problematike grijanja vode na otvorenom bazenu rješavamo preko fonda. Koliko će ovi radovi trajati dugo? Ne znam, sad to ćemo vidjeti u svojom sukladnom vremenu i vremenskim prilikama, ali ja se nadam da bi to trebalo vrlo brzo sve biti gotovo. Koliko bi bili troškovi rasvjete? Rasvjetu ćemo sad uzeti prijedloge s obzirom na to da se radi unutra na sanaciji krovišta. Dakle, jedan prijedlog je da se modernizira i rasvjeta. Tu će biti potrebno dodatno financiranje strane grada, pa ćemo primiti ponude i vidjeti, ja računam negdje oko 150.000 kuna da će trebati još uložiti. Hvala.